Ima nešto umirujuće u beskonačnoj praznini ispunjenoj nebeskim tijelima. Ima nešto umirujuće u spoznaji da moja koža biti će prah, da moje meso biti će prah, da moje kosti biti će prah. Ima nešto umirujuće. Misao biti će svjetlost, osjećaj biti će svjetlost. Jednom kad me ne bude, kad vratim se u prah.